hvaljen nisu si Marija, braćo i sestre u predragocijenoj krvi Kristovoj. E, nisam neki govornik, danas sam dobio malo alergiju pa sam promuka. E, Prvo ću se osloniti u ovom kratkom vremenu kojeg imam, oko desetak minuta na ovo Petrovo. E, Dražen Ordulj, ja sam Dražen Ordulj, dolazim iz Srinjina, iz Župe. porođenje Blažene djevice Marije, otac sam dvoje djece, e, katolik sve uredno obavio sakramente i ovaj, ukratko e, moj život je sad imam 49 godina nekih e, do 40. godine vodio sam jedan buran život od sporta bio sam više struki prvak Europe, prvak svijeta u kickboxu. eh sportaš trenirao sam i nogomet i tako bavio sam se svim sportovima e, prošao sam europu radeći po diskotekama noćnim barovima striptiz barovima javnim kućama po njemačkoj usput trenirao osvajati titule vratio se od tog života bio nezadovoljan ti životom jer nisam vidio tu smisao nekako bio, to mi se nije ovaj, priraslo srcu, mada sam doživio jednu slavu, jednu moć i ostvario sam sebe, misleći da sam se ostvario i da sam postigao neke uspjehe ono što su uvijek težio. Međutim, to ništa nije bilo smisla. Upoznao sam jednu osobu u autobusu, vratio sam se u Split moja današnja žena, pokušao sam se omakniti od svega toga oženio se, ostvario obitelj, dvoje djece, no međutim ostao sam zarobljen u tim, tom životu, rastavio sam dalje radić po, po, diskotekama, elitnim u Splitu, bio sam voditelj, voditelj bara, to jest vlasnik striptiz bara deset godina i tako u tom životu nemorala grijeha i užasa došao sam do duhovne smrti gdje sam jednostavno postao razvaljen od čovjeka obitelj mi se razrušila do kraja skoro sam izgubio i brak i, i, o, i djecu i sve i sav užas koji sam prošao I evo, ali bog gleda srce i, i ne, gleda, ne gleda grijeh čovjeka nego gleda srce je očito je moja duša vapila bogu i, i nije imala smisla a eto težila je za ovo evo ljubalju koju nisam ostvario u svom životu, nije nikakvom smisla u tom životu i 2012. godine doživio sam u noćnom klubu jedan zahvat e, ljubavi Božje milosrdnog oca koji je došao pomoć svome djetetu poslavši svoga sina Krista u moj život da, da me uvede u istinu, u istinu o tome da sam djete Božje i da sam rob grijeha, da sam da sam bio pod vlašću svih mogućih zloduha, demona koji su me uveli u, u taj svijet užasa, nemorala bluda, e, noćnog života, kocke, a, a, e, erotike i svega ostalog što taj život nosi, alkohola, droge, a svega Bože dragi pomozi. I, ovaj, I eto, Bog je došao u moj život na jedan izvaredan način, ne jednostavno po milosti njegovoj po ljubavi njegovoj eto smilovao mi se po molitvama očito moje majke i sestara klarise koje su to vrijeme molile i ovaj i tad sam prolazio jednu fazu koju nisam ni znao šta mi se dešava ni kako ni šta ni dalje sam poludio sam li obolija sam li bog je zahvatio moj život moje srce snagom svoje ljubavi i ovo, otvorio mi oči duše da vidim da sam, ova, da sam teški rob grijeha i da moram izaći iz tog rostva hodajući po crkvama grada Splita, oplakivajući svaku crkvu, sva koljena sam izgulio, dok shvatim da, da upoznam da sam jedan o, griješnik najveći na svijetu koji evo, to nije imao grijeha, koji, koji nije imao grijeh, koji ne postoji, zarobljen svim mogućim demonima, svim mogućim smrtnim grijesima i ova, eto, Bogu svoj ljubav i svoju milosuđu po svećenicima u gradu Splitu koji su mi pomogli na mom putu da upoznam istinu o ljubavi Božjoj pomogli evo da izađem iz tog rostva grijeha iz tog noćnog života da se okrenem Bogu da otvorim svoje srce i da pristanem Bogu služiti u u ljubavi, evo da, da, mogu biti, da mogu biti uh, dijete Božje kao što i kao što je kao što i jesam u krštenu u muku i smrti uskrsnuće sina i tim kad sam obukao tu halinu halinu djeteta Božjega obukao sam to dostojanstvo a eto ja sam bio cijeli šporak i nečisti i onečišćen on i smrljivi i užasima grijeha ali ljuba Božja nadilazi sva ta grijeha posebno blažna djevica Marija koja je koja je isplakivala svaki moj grijeh i u, na svojim grudima, na svojim grudima, svojim suzama otirala moje grijehe i evo zamilovala je u svome srcu i evo oblikovala me malo pomalo po, po njenoj ljubavi, u njenom srcu, skrivajući se svake godine iz godine. Evo došla sam do zajednice Sveti Ivan od Križa, evo gdje ovdje već sam sedam godina i evo kroz ovih sedam godina evo, u zajednici malo pomalo, malo pomalo po Uh, hodajući s Kristom, <laughs> sa Kristom, sa braćom i sestrama u zajednice, evo otvaram svoje srce i ulazim u jednu dimenziju djeteta Božjega koji je, koji je, stvoren za vječnost, koji je tu u ovom životu prolazno da ostvari se u ljubavi prema braći i sestrama, da ostvari svoj život ljubeći, ljubeći, ljubeći onako kako je mene Krist ljubio bezuvjetno i ove mi se Petrove, Petrove urezale riječi kao ljubav, jedna žrtva ljubavi koja kao Krišto se razao za mene da se evo ja razna mogu za one svoje koji su mi povjereni od moje supruge, moje djece to je svakodnevno umiranje sebi i svome ja, svoje sebičnosti, svoje oholosti i svoje taštini, sve onome što čovjek nosi u sebi, u svojoj naravi, jer je toliko, toliko sam u sebi ograničen i, sakaćen sakačen i izneređen od života, da eto sada je svakodnevno umiranje i otvaranje ljubavi i Božju, dopustati živome Bogu, nebeskome ocu Isusu Kristu, spasitelju, da zahvaćam moje dubine moga bića i onda sam najsigurniji kad se skl klonin u srce Marijino i evo Marija me naučila kako, tako, kako boraviti u njenom srcu, kako se naučiti moliti, kako otvarati svoje srce i dopustati živome Bog Ocu koji me stvorio za vječnost, kako mu dopušta da uđe u moj život, da me dotiče dubine moga bića, da uspostavim jedan sinovski, odnos, sinovski odnos sa, sa Otcem, imam velikog brata Krista Spasitelja i majku Mariju, imam duha svetoga životvorca koji mi daje svako jutro život ujutro, svako jutro, kada otvorim oči, rano ujutro se budim, molim se molim se, eto, jer bez molitve ne mogu ući u dan, jer evo znam kad otvorim svoje srce, kad se pomolim da taj dan predajem gospodinu, da predajem mu, ocu i da taj dan moj otac svodi meni u svojoj ljubavi, svojoj providnosti i da sve ono što mi se dešava u tom danu, da to prihvaćam iz ljubavi prema Kristu koji se dao za mene raspeti i da mogu prihvati bilo to trpljenje, bilo to bol, bilo to muka, bolest, patnja, bilo šta. Znam da je to sve iz ljubavi Božje, mog nebeskog oca koje, koji to meni čini za, za moje dobro i za moje pročišćenje i evo malo pomalo, pomalo ulazeći u taj odnos sa svojim ocem na nebeski ni sa Kristom spasiteljem, evo upoznajem sve više i više istinu o samome sebi, o svojoj slabosti, o svojoj naravi, bez, evo, koje bez milosti Bože ne bi mogao uopće funkcionirati, bez daha Božeg daha onog Kristova koji ga je ispustio na križu kada je umirao, taj dah života evo uranjam svakodnevno u, u taj dah pomoću molitava Blažene djece Marije Anđela i Svetih koji me uvode u tu jednu nadnaravnu milost jer kao, kao dijete Božje pozvan sam na, na, na da taj nadnaravni život kao kršćanin, evo da mogu uroniti u tu dubine ljubavi Bože i da mogu svoje srce otvarati i ocu Nebeskom i da mogu sluškivati šta mi Duh Sveti govori, šta traži od mene, a radim u jednom skladištu gdje sam uzimao 10 godina piće, najskuplje sad radim za jednu prosječnu plaću hrvatskog radnika gdje sam na gajbama i u skladištu na viljuškarama kod bakoma moga brata Ivana, koji je isto kršćanin i koji je eto, otvoren ljubaj Božoj. I evo svakodnevno iz dana u dan evo, tražim tu volju Božju u svom životu, evo, želim sjediniti, to je volju ono što Bog traži od mene, želim to izvesti u mom svakodnevnom životu prema mojoj obitelji i evo služiti ono što mi Bog da prema braćama i sestrama, to je ono što sam pozvan da svjedočim tu milosrđe Božje evo da znam da ovo sve što se dešava sa mnom u mom životu i ovo sve što se dešava u svijetu je jedna velika milost nebeskog oca evo, koji nas poziva svakodnevno na obraćanje svakog trenutka da otklonimo pogled od bilo čega i da pogled usmjerimo na ravnog Krista raspetoga koji stoji na križu svojim ranama na rukama privlači nas, iz, hoće nas zagrliti i iz njegovog otvornog srca iz kojeg izlazi krv i voda poziva nas da utažimo žeđ, žeđ koji nam daje život, ta, ta živa voda, ta živa voda koja teče za vječnost, da se na toj vodi, stalno napajamo i napajamo kako bismo mogli ljubiti a ljubiti znači stvarno umirati sebi to je, to je svakodnevno mrtvenje na samom sebi na evo post pokora molitva zato nas gospa u međugorju poziva na jednu post molitvu pokoru i malo pomalo otvarajući se toj dimenziji shvaćam da mi bog daje toliko izobilje da sam njegovo ljubjeno dijete da, da sam slobodno u slobodi djeteta božega da imam život da, da sve što mi se da, da sve šta mi se nudi da mi se nudi samo za moje dobro evo za, za moju obitelj za brata i sestru i za da, da sve e, izobilje života koje nam je Bog dao, on je rekao došao sam da vi škrtarite, da vam ne dam ništa, da ovoga onoga, došao je da dam život u izobilju, da sam danas radostan ovog trenutka, da svoje srce otvara u toj ljubavi i da mogu živjeti u izobilju, da mogu živjeti radosno, pa je bila to bol ili patnja ili trpljenje, pogled na sam pogled Isusa koji je na križu i na pogled majci Mariji koja je podno križa i gleda svoga raspetoga sina, da, da dobiva jednu snagu neba, snagu živoga Boga snagu nebeskih visina oni iz raja, one utjehe koje anđeli donosu, da me ohrabre da me ojačaju, evo kako sam prošao sve ringove života i bio jedan fajter i kako sam se borio među konopcima, među tisućama ljudi, gledajući, bio jedan gladijator obični, glupi, tupi nerazumnikom je grijek zatupio razum, nisam razumio ništa gledajući kult tijela da sada mogu razdati sebe u konopcima ljubavi, užadi ima nebeske majke milosti sakramenata u crkvi da mogu svjedočiti tu, tu ljubav koja nadilazi svako naše razmišljanje i poimanje jer jedno milosrđe Bože koje je izliveno na ovo čovječanstvo, na ovaj svijet, na svakog čovjeka jer mi u tom milosrđu plivamo, mi se kupamo u tom milosrđu, ali od, na, od moje sebičnosti, ja to nikad nisam ni razumio ni vidio, ni čuo, ni osluškivao a, a kad, se otvorio, kad, sam se otvorio nebeskoj majci, kad sam dopustio njoj da me uvodi u molitvu, da me uvodi u odnos sa ocem, u odnos sa sinom, jer ona ipak je odgala svoga sina 30 i godina i bila je s njime i kad je bio mali oblačila ga i, i hranila ga je, i evo pa ja isto želim da je tako mene hrani, da i mene obučio ujutro, kaže majka kako ako si kresta obučio, obuci mene, ja sam nesposoban više da oblačim sebe, svako jutro oblači tu halju na mene da bude u haljeni djeteta Božjega, da me mogu taj dan biti svjestan razumom, srcem, umom, voljom da, da sam djete Božje stvoreno za vječnost i da ovaj dan treba provesti u odnosu s ocen i dopustiti nebeskom ocu da vodi moj život, vodi moj dan kako bih eto Bogu dao slavu i čast i hvalu. I evo ovaj. Ukratko, još ne znam šta da kažem, osim toga evo da jako je bitno u tom rastu na putu obraćanja svakodnevno imati jednu zajednicu, braću i sestru, u kojem ćete rast, jer to zajedništvo je crkva, tu je tijelo Kristovo u kojem se ne dopunjujemo i ako, ti je, ako mi je Bog dao darove, darove, dao mi je dao za drugoga, jer ono sve što sam kodio, dobio nije moje, nego je za drugoga i to dužan sam dati drugome, dužan sam dijeliti tu ljubav i taj dar i ne znam ni ja sve šta Bog daje sve to nije moje ništa nego sve sve zajedničko nam je treba biti sve i eto ne znam ovaj to mi je nekako tako došlo u ovom kratkom vremenu da predao sam srce Bogu pa eto Bog mi je dao ono, da govorim iskreno iz srca malo brzo malo ovamo, ne, ako ste me razumjeli dobro ako niste drugi put ćete bi bolje eto hvala na već.